Poštovani sudionici okruglog stola Evropa danas rasna revolucija koju organiziramo u sklopu 10. jubilarnog festivala tolerancije. Dobrodošli, poštovana publika, i vi dobrodošli. Pogledali smo film Mi smo mladi, mi smo snažni, koji govori o prosvjedima koji su se događali 1992. godine u Rostoku, što je pokazalo da prije 14 godina smo imali situaciju koja nam se ponavlja i danas. Film je otvorio mnogo tema, nesnalaženje, nezadovoljstvo, bijes mladih ljudi koji se često usmjerava na druge i drugačije, ali i pitanje je li Evropa danas spremna za promjene i jesu li te promjene u miru, integraciji, zajedničkom životu ili će doći kroz socijalne, rasne i vjerske konflikte. Ja bih vas upoznala sa današnjim sudionicama okruglog stola. S nama su gospođa Vesna Deršović, osnivačica i voditeljica udruge Dokumenta, mirovna i feministička aktivistica. Dobar večer. Dobar večer. Profesor dr. Tomislav Sunić, pisac, politolog, prevoditelj. Dobar večer i vama. I dr. Mate Karpović, predsjednik Radničke fronte, docent na Filozofskom fakultetu, više nije predsjednik, jedan od ljudi u vrhu stranke. Dobra večer i vama, bez obzira što niste predsjednik. Ja bih vam zamolila u stvari prvu reakciju na film i kako se on gleda iz vaših pozicija. Gospođo Deršović, započnemo s vama. A film je potresan da ima lakog odgovor na pitanje što danas u Europi i što danas u Hrvatskoj na desnicu, već bi ga odavno izrekli i počeli provoditi u djelo. Odgovor je višeslojan i kompleksan. Uz malu pomoć, ponovo dobro večer. Nakon ovog potresnog filma koji još teži, je zapravo rađen prema istinitim događajima, koji su ipak od nas na distanci od više od 20 godina, imajući na pameti kolika je zapravo danas netrpeljivost u Europi, znamo da smo problem imali tada, da ga imamo i danas i da on možda iz dana u dan postaje sve veći i da nismo ni kao ljudi, ni kao institucije, a i oni koji nas vode kao političari bili vrlo vješti u nalaženju odgovora na pitanje što napraviti s tim bijesom, što napraviti sa strahom, što napraviti i koji su to konkretni koraci. Živimo u zemlji koja još uvijek nema građanski odgoj, živimo u zemlji koja isto ima probleme ksenofobije, možda ne izražene na ovaj način, ali ih ima. Živimo u Europi koja uskoro ide prema referendumu u kojem će se u Ujedinjenom Kraljevstvu odlučivati hoće li oni dalje biti članica Europske unije, gdje je samo jedan mali dio, i među njima srećom Hrvatska, izrazio dobrodošlicu izbjeglicama, a velik dio zemalja ih neće ili vrlo teško prihvaća jako male brojeve, mada ljudi bježe od posve ugrožavajućih, zastrašujućih i nepodnošljivih životnih situacija. I to je veliki izazov za sve nas. I drago mi je da nas ima koji smo ostali za ovaj razgovor, da skupa tražimo odgovor, jer je on i na vladama, i na institucijama, i na svakom od nas, kako u pružanju utočišta izbjeglica, tako u zaustavljanju ratova, gdje se oni još uvijek vode, u Siriji, u Iraku, u Libiji, u onim zemljama iz kojih sada dolazi najviše izbjeglica i traži utočište, a Europa ga zapravo ne daje i pušta da se utapaju u Mediteranu. Hvala lijepa, gospodine Suniću, vaša reakcija na film? Pa film je prilično dobro napravljen, moram reći, meni se osobito dopalo što režiser ne pravi a priori vrijednosne sudove, tako da se čuje i jedna i druga strana. Ja sam donekle čak i upoznat s tim događajima u Rostoku, koji sam baš u to vrijeme tada tamo i bio. I gledajte, što ću vam kazati, ne trebamo sad uzimati, da tako kažem, paradigmu Rostoka, jer mi smo imali svoj Rostok ovdje na Balkanu 1992. godine i moram odmah uz to reći, tu možemo jednu interesantnu paralelu povući. Ja isto tako ne bih htio stavljati te sudove, da li je to dobro ili loše, da li se mi trebamo otvoriti prema strancima ili ne. Međutim, činjenica, vidjeli smo i u Jugoslaviji 2 puta u prošlom stoljeću, da multikulturalizam
multikulturalne, odnosno multirasne, multietničke države ne funkcioniraju. To nije samo slučaj na bivšoj Jugoslaviji, koji danas vidimo i u ostalim multietničkim državama, konkretno i u Aziji i tako dalje. I jedan mali detalj koji mi je samo prvo jedan tehnički, to moram svakako naglasiti, i ova tribina zove se rasna revolucija i tu u jednom trenutku čak je krivi prijevod bio iz Njemačkoj. Gospodin jedan, taj mladi kvazi taj nacista ili neonacista, on kaže Völkische Revolution, to nije isto koji Rasische Revolution. Znači to je mali detalj, ali opet to je bitan detalj, jer rasna revolucija se nigdje ne spominje niti riječ rasa u cijelom filmu. Mogu bi o tome dosta puno decirati, međutim ono što bi svakako htio kazati, jedan mali detalj koji možda nije našim gledateljima zapao za oči. Ne možemo ovdje samo govoriti da Nijemci imaju privilegiju nad rasizmom ili ksenofobiji ili mržnji drugoga. Vidjeli smo također kod ove mlade Azijatkinje, Vjetnamkinje u jednom malom detalju da je ona dosta odbojno i vrlo kritično govori prema, reći, Romima i Sintima, ili kako smo ih nekad zvali Ciganima. Znači, u svakom slučaju ono što ja želim naglasiti, da ne govorim iz svojeg vlastitog primjera, nipošto nije rasizam samo ili ksenofobija i isključivost privilegij Njemaca, Austrijanaca, Hrvata ili šta ja znam. Kogod je od vas živio u Americi ili možda čak i u Aziji ili u Africi, vidjet ćete da je rasizam, odbojnost i onaj drugčiji se uvijek odbacuje. Ne bi sad htio generalizirati, možda neko od vas koji živi u arapskim zemljama, znači vrlo dobro da crnci baš nažalost ne kotiraju dobro. Mogli bi puno o tome i ja očekujem da će biti još nekih potpitanja. Hvala lijepo. Hvala vama. Mislim da će se moći osporavati jedan dio ovoga što ste rekli i kroz neke univerzalne vrijednosti koje zagovaramo. Gospodine Kaproviću, vaša reakcija? Da, pa ja mislim htio kao prvo ograditi tu od gospodina. Naime, kad sam pristao na tribinu nisam, bilo mi je poznato otprilike ime, tek sam ga poslije googlao, tako da nisam baš siguran da se ugodno osjećam dijeliti binu s nekim ko zastupa takve stavove, ali nastavimo sad to. Tolerancije. Pa mislim da tolerancije prema fašizmu i rasizmu ne treba. Dakle, nema tolerancije za netoleranciju. Čini mi se da je potpuno promašeno govoriti ovako sad tu svi kao mrze, svi su rasisti i tako dalje, naravno to je potpuno pogrešan stav. Ono što je dosta dobro ovako suptilno naglašeno u filmu je zapravo da je to se događa 2 godine, odnosno 3 godine nakon pada Berlinskog zida, odnosno nakon velikih političkih i ekonomskih promjena i to ono zapravo što je izmijenilo tada Europu i što i danas zapravo osjećamo na neki način, dakle to što su tu napadali Rome, pa onda Vjetnamce i tako dalje, danas su to izbjeglice s Bliskog istoka, dakle to je samo nekakva posljedica koja nije izravno vezana uz to, dakle to je primarno ono što se događa, dakle ono što vidimo danas je zapravo ekonomska kriza. I iz toga onda, kao što se naglašava, mi je to dosta dobro prikazano u filmu, dakle više puta, dakle nezaposleni su, jedan mladić je prije radio u brodogradilištu sa ocem i bratom, sada više nema posla i tako dalje, dakle neka bezizlaznost i onda na prvo žrtveno janje se okreću. Tu se zapravo vidi da je 89. 90. 91. znači kada je pao, kada je došlo do sloma socijalističkih sistema, tu smo zapravo vidjeli koliko je ključan događaj u 20. stoljeću zapravo bila 1917. Bez obzira kakav stav imate prema tome, dakle s lijeva ili s desna, na stvaranje europske socijalne države i dakle ključan čimbenik je bio taj da ste imali s druge strane željezne zavjese, da ste imali suparnički sistem. Dakle, on je igrao, dakle znamo da su recimo u Francuskoj i Italiji, recimo tamo još do 60-ih su komunističke partije imali do 30% glasova, znamo da je SAD i NATO imao poseban plan za Italiju što ako komunisti pobjede na izborima i tako dalje. I to igra ulogu u tome da se trebalo stvoriti u zapadnoj Njemačkoj, u Austriji i tako dalje, trebalo se stvoriti Francuskoj, Italiji, trebalo se stvoriti kapitalizam sa ljudskim licem i tada nastaje država blagostanja, odnosno welfare state, odnosno socijalna država zapadnoeuropska u kapitalističkim zemljama, koja svakako ima jako brojna i pozitivna dostignuća kao što je javno zdravstvo, društveni stanovi i tako dalje, javno obrazovanje.
kada padaju, znači, uglavnom staljinistički režimi u istočnoj Europi, sa svim svojim manama dakako, tada nestaje tog protivnika i jednostavno više nema potrebe, dakle kapitalizam više nema potrebe za nekakvim, za uljepšavanje svoga lica, jednostavno proglašava se kraj povijesti, ne može postati drugi sistem, jednostavno se pokazuje se opet pravo lice tog ekonomskog sistema. Uništava se, dakle, sustavno socijalna država, dakle tu se isto fino naglašava, dakle, zatvaranje ovih klubova za mlade i tako dalje, dakle to se sve može primijeniti mutatis mutandis i na današnju situaciju u mnogim zemljama, dakle s različitim stvarima, dakle sada je opet došla ekonomska kriza i onda iz toga, dakle, sve te socijalne patologije izviru i naravno traži se odgovor u tome da se napadne neko žrtveno janje, da se nađe i naravno uvijek je lakše napasti nekoga koji je još slabiji od vas, koji ima još manje prava jer je stranac, nema još ni stalnu dozvolu boravka u toj zemlji i tako dalje. Umjesto da se gleda nekako sistemsko pitanje, dakle problem može li se društvo, politika, ekonomija postaviti na drugačiji način, tako to je puno kompliciranije i je li ljudi koji tu, ne znam, kad imate kod nas problem sa švicarcima, dakle tu je jako teško apstraktno gledati nekakav, dakle možete okriviti zle bankare, ali jako je teško nekakav apstraktan ekonomski sistem tu gledati i uvijek je lakše, dakle, napasti kod nas Srbe nego, ili tamo tada u 92. Vjetnamce i Rome, nego se na neku sistemsku analizu koncentrirati. Tako da mislim da je to dosta bitno naglasiti. Ono što je meni zanimljivo u tom filmu, spomenuli smo sve i siromaštvo i nezaposlenost i nejednaka distribucija bogatstva na kraju krajeva koja je uzrokovala, sjetimo se, prije par godina i one velike nemire u Londonu gdje su se pojavili mladi ljudi koji su u stvari prosvjedovali protiv tog nejednakog svijeta u kojem živimo. Ono što je meni zgodno bilo u filmu i zanimljivo jako, i u jednom trenutku se postavlja pitanje kada odlaze Romi, jedan od tih mladića njemački kaže što ćemo sada kada oni odu, dakle nekakav smisao njihovog revolta nestaje, što ćemo mi raditi, koga ćemo mrziti nakon toga. Spomenuli ste da nema građanskog odgoja u Hrvatskoj, dakle koliko je odgovornost politike i društva na tome što vidimo zadnju scenu u filmu malog dječaka koji baca kamen na Vjetnamku, to je 92. a danas to kamenje dolječe u mnoga lica azilanata koji se trude da dođu do zapadne Europe. Svakako odgovor na nasilje na svima nama i građanski odgoj je nešto što nam je trebalo naravno od samog početka Republike Hrvatske i sutra će biti jedna rasprava u 12 u Novinarskom domu za sve na kojoj možete više čuti o tome koji su strahovi i zašto ga možda nećemo imati mi kad se provede rasprava o kurikularnoj reformi. A mislim da se jako rijetko institucionalno svi postavljamo protiv nasilja i to je veliki problem. Nasilje iziskuje odgovor, iziskuje nekakav put kroz obrazovanje od vrtića pa do sveučilišta. Jedan mogući prijedlog je građanski odgoj, mislim da smo ga odavno trebali uvesti, odavno smo trebali imati integrirano obrazovanje za ljudska prava, obrazovanje za suočavanje s prošlošću, ništa od toga se nije dogodilo. Mi smo jedna od vrlo rijetkih zemalja Europske unije koja, eto, još uvijek nema građanski odgoj, ali to nije univerzalni lijek. Ono oko čega se još uvijek posklizavamo je zapravo da osim neke vrlo generalizirane osude nasilja iz prošlosti i nasilja u sadašnjosti, mi nemamo uopće sustavno reagiranje na nasilne pojave u društvu, kako na one iz prošlosti, bilo da je riječ o nasilju u Drugom svjetskom ratu, o holokaustu, genocidom nad Srbima, Romima ili masovnim zločinima nad Hrvatima,
niti imamo zapravo sustavno istraženo političko nasilje iz vremena jugoslavenskog socijalizma, niti se na neki opušten način umijemo postavljati prema 90-ima, prema svim zločinima iz Domovinskog rata. Imamo jedno teško nasljeđe koje nas guši i muči, a vrlo malo sustavnih odgovora na njega. I lutamo od neprihvatljivih odgovora, poput nade da će diskusije o nasilju iz Drugog svjetskog rata i političkom nasilju iz jugoslavenskog socijalizma prestati same od sebe. Ne, one iziskuju dodatna istraživanja, iziskuju da se aktivno postavljamo prema njima. Ja bih rekla da ovaj festival daje dobre odgovore kroz filmove, kroz diskusije koje se vode, kroz svoja obrazovna jutra, ali je pitanje dokoliko škola u Hrvatskoj to sve stiže. Da li stiže do onih osnovnih i srednjih škola iz manjih gradova, mada se naravno ovdje radi jedan veliki napor da to dopre do što većeg broja ljudi, no to nije dovoljno, jer je i pitanje da li će ova rasprava o kurikulumu stvarno dovesti do reforme koje nam tako treba ili neće, i to ćemo naravno znati tamo neki do ljeta ili pak do jeseni, mada je postojao konsenzus da će se reforma provesti, ostaje otvoreno hoće li tome doista biti tako, a to pruža eventualno odgovor samo na pitanja koje postavljaju mladi i pitanja koje nam dolaze od mladih kao odraslima, a za andragošku perspektivu mi ćemo za nekoliko dana obilježiti proboj iz ustaškog logora Jasenovac i već je posve očito da će postojati dvije paralelne komemoracije, ona službena, po svemu sudeći vrlo slabo posjećena, i ona koju će organizirati udruge židovskih općina, srpske organizacije i antifašisti, i samo se umnožavaju podjele, a zapravo ne nalazimo put kako izaći iz ovih krugova koji se šire i zapravo mogu voditi samo u dodatno nerazumijevanje, u dodatnu polarizaciju, pa i u nasilje. I tu smo stvarno i kao društvo, a naravno prije svega ću pokazati na političare, vrlo nespretni i neodgovorni. Jer je stvar doista u rukama onih koji mogu utjecati na razvijanje kulture pamćenja, u kojoj bi se s prošlošću postupalo odgovorno, zabilježilo bi se ono oko čega se dogovorimo da želimo pamtiti, i time bi se postavio nekakav temelj za pravo nove generacije da uče povijest utemeljenu na činjenicama i da se zapravo realni problemi, osiromašenje, realna ekonomska pitanja rješavaju na demokratični način, a ne kao sada, ovog trenutka kad se urušavaju demokratske institucije, kad je na udaru sloboda izražavanja i sloboda medija, kad je nakon Vijeća za elektroničke medije pao i HRT, kad je pitanje hoće li neprofitni mediji uopće moći pisati do kraja ove godine, jer se nakon ukidanja sredstava u Ministarstvu kulture zapravo dovodi u pitanje hoće li uopće biti natječaja Europske unije koje treba raspisati Ministarstvo kulture i hoće li se taj glas koji je glas protiv cenzure ugasiti, ili nakon montiranog procesa recimo stvarno otvoreno pitanje što će se to u medijima još moći, a neprofitni mediji tu uskaču kad treba podložiti leđa kad se nešto cenzurira. I pitanje je šta će se dogoditi na plenovima na Filozofskom fakultetu gdje se sad vodi rasprava između filozofskog i bogoslovija, a sve to zapravo utječe na pitanje koliko ćemo mi kao društvo za nekoliko mjeseci biti ksenofobni, hoćemo li biti manje isključivi ili više isključivi, a bojim se da bi mogli biti još više isključivi nego ovog časa. Hvala lijepa. Koliko postoje zajedničke evropske vrijednosti, gospodine Sumiću, vi ste se založili protiv multikulturnih i multirasnih društava. Prije par dana smo imali okrugli stol koji su bili
vrijeme insistirali na nekoj Europi zajedničkih vrijednosti, iako je evidentno ne postoji Europska unija zajedničkih vrijednosti, iako vrijeme da su se države i tu podijelile i da imaju potpuno različite politike i prema migrantima, ali i prema toleranciji i na isključivost. Ja sam uvijek skeptik prema ovako pompoznim izrazima kao što su zajedničke vrijednosti. Ja vjerujem da sada idete pitati čelnike u Europskoj komisiji da definiraju u nekom rječniku što je ta zajednička europska vrijednost. Sumnjam da bi dobili jednu jedinstvenu definiciju i dobili bi više tih definicija. Napravit ću malo jednu digresiju, na to ću se i nadovezati. Jedan segment gdje se potpuno slažem sa gospodinom Kapovićem, to je kapitalizam. Ako mi danas uzimamo kapitalizam kao jednu zajedničku vrijednost, onda je to jedno veliko zlo. I nažalost to moramo priznati ako želimo shvatiti sve te patologije i te svađe i te frustracije kod bijelih i kod desnih, odnosno kod desnih i kod ljevih, moramo prvo ići gledati uzroke toga. Kapitalizam, a praktički cijela Europska unija funkcionira praktički na tom jednoj kapitalističkoj vrijednosti. Svi su ljudi postali potrošni materijal i ovi jadni Arapi, i ovi jadni Somalci ili Azijati koji dolaze u Europu. Zašto se vi onda točno zalažete? Što je za vas? Ja se za stvarnu jednu različitost, ali ne za jednu fiktivnu različitost koja se danas, to Bože se kaže različitost, diversity, kako se sebe zove, i za toga što se skriva. Skriva se tipična jedna kapitalistička, konzumerska politika, da svi ljudi moraju biti isti konzumeri, da moraju isto buditi u televiziji, da praktički svi moraju biti jedni. To je za mene jedno zastrašujuće totalitarno društvo koje se skriva, pa ne zaboraviti, koje se skriva iza tolerancije i demokracije. Vratit ću se ponovno natak, ne znam ko je to rekao, ali gospodin Kapović i ne. Kad mi neko kaže nema tolerancije za netolerantno, to me tipično podsjeća na onaj bolševički žargon, odnosno iz Francuske revolucije, kad nije smjelo biti demokracija za ljude koji nisu demokrati. Znači, ako gospođa Popović ili ko već, može biti koja god, ako mene a priori već ocijeni kao netolerantnog fašistu, ustašu, razbojnika i tako dalje, ja se već unaprijed demoniziram. Ja nemam pravo onda objasniti što ja mislim kritički prema multikulturalnom društvu. Ja znam kao gimnazijalac u pučkoj školi, vratit ću se na to, vjerujem tu i gospođe, isto smo negdje godišta, a i tu ljudi mojih godišta, sjećaju se vrlo doslovno da smo morali fingirati to bratstvo i jedinstvo, ići na sletove, svi smo se ljubili. Do 90. godine su se naši političari, koji danas možete vidjeti i na Markovom trgu i gore, zaklinjali su se u bratstvo i jedinstvo, a što je nakon toga? Godinu dana nakon toga su se počeli masovno ubijati. I odnosno, znate sami do kakvih je patologija došlo. Ako mi otvoreno ne budemo govorili o činjenicama da postoje razlike i kulturne razlike i rasne razlike i bilo kakve i među Vjetnamcima, i među Hrvatima, i među Srbima. I ako ti ne razlike... Ovako, čekaj, oprostite, ne mi da me paratuju. Slažem se s gospodinom ovako, samo da ga ne punim po njegovom ovako. Danas se općenito čak i zakonski rasa smatrate, moram kazati, prije 2 godine čak i zakon donesen u Francuskoj, rasa više ne postoji. Dame i gospodo, a zašto onda postoje rasisti? Ili ima neke logike? Mene zovu rasista. Pa dobro, ako rasa nema, zašto sam onda rasista? Pa čekajte, nismo glupi, mogu sad izići van, ja mogu sa 50 metara prepoznati da li mu je tata iz Benkovca, da li iz dinarskih tih krajeva, ili mu je tata možda iz Šlezije ili tako dalje. A što je u tome loše, ja kažem da je on crnac, da pačem, da se složim s vama. Ja sam puno većih problema imao sa svojim vlastitim Hrvatima i vele Hrvatima nego sa ostalim rasama. Međutim, mi moramo krenuti od nekih pretpostavke. Ja ne mogu sad s vama ići sa statistikama. Mi smo ovdje vidjeli ovu malo izromantiziranu Vjetnamku kako pati. Ali, da li vi znate, pogledajte u Gracu, pogledajte u Njemačkoj, pogledajte malo BND-a i kako se zove, statistike. Preko 60% zatvorenika, ne samo džeparoša, nego i ozbiljnih sileđija, su stranci, nisu Njemci. U Americi, ja to iz prve ruke govorim, vjerujte mi, 2,5 milijuna ljudi su u zatvoru, 2,5 milijuna. Od toga 70% nisu bijelci, nisu Amerikanci bijelog podrijetla. Dalje neću o tome. Sad možemo ići špekulirati. Zašto je to tako? Zato jer nisu... Za crnce se od 65. godine 14.000 milijardi dolara potrošilo za takozvani affirmative action. To vam neće reći nijedan američki diplomat. To je nisu shvatili za ropstvo. Prostite, možem samo to kazati. Ja nikog tu ne branim, ja sam gorih bijelaca od pozvanih od crnaca. Ja samo želim kazati, nemojte ići u crnački dio živjeti, nemojmo ovdje to sad docirati. Otiđite tamo, otiđite živjeti u Neukölln, otiđite s menom u Compton, ja ću vam možete platiti, pa ćete vidjeti... Ovo ne treba kažiti da povodite, ovo je legitimizacija takvog pisanja. Ovo je legitimizacija.
puštanje da ovako ljudi javno govore, to je legitimizacija rasizma. To se može osporavati na puno razine, između ostalog njemački veleposlanik je... Davanje javnog prostora ovakvim ljudima je legitimizacija, ovako govora, legitimizacija rasizma. Prosto, idemo tu riječi. Jeste završili, možda neko drugi nešto. Stani, prosto. Idemo lijepo govoriti. Pazite, ne možete vi meni a priori, vi mene podsjećate na tipično tu moja sestra, vi mene podsjećate na rasizma. Stanite, ej! Nemojte mi tako govoriti. Moj je red. Dovoljno ste govorili, dovoljno ste zlopostavili. Dovoljno ste govorili, a sad ću vas poznat sa osnovom antropologije. Ako se mora objašnjavati šta su rase, treba da pročitati neki uvod u antropologiju, jer očito nemate pojma. Dakle, genetska raznolikost. Dakle, prvo ne moraju se uopće točno odrediti kakva je razlika među sad tobože crne rase, tobože bijele rase, o tom svi smo došli iz Afrike, a genetska raznolikost među recimo narodima koji žive u Africi je puno veća nego među takozvanim rasama. To je kao prva stvar, to treba znati. Druga stvar ovo priče, crnci su takvi i takvi, a naravno da je puno više kriminala kad je prvo postoji strukturni rasizam, a drugo crnci žive u puno lošoj materijalnoj situaciji. Treće, rasizam kao takav nije postojao onaj društveni konstrukt koji nastaje iz vrlo jasnih razloga, upravo zato da se traži dežurni krivac, a da se ne bi okrivilo pravo krivca. Zna se, pogledajte, imate na hrvatskom prevedeno, recimo Zinovu narodnu povijest Amerike, pa pročitajte kako se rasizam stvarao u Americi tamo u 17. 18. stoljeću, gdje se namjerno, jer su se postali recimo zajedničke bune među siromašnih bijelaca koji su bili u vrlo sličnom položaju, praktički kao neki polukmetovi i slično, dakle, kao crnci, pa su zajednički bunili, onda su se namjerno tamošnje aristokracije namjerno je posticala rasizam upravo da ne bi dolazilo do toga. Zašto se opravdava rasizam? Zato da bi se, ako imate robove, morate ih naravno proglasiti nekim manje bednim ljudima da bi mogli raditi na vašim farama i tako dalje. Ako pogledate recimo izvode iz antičkog Rima i Grčke, tamo nema nikakve priče o rasizmu. Dakle, tamo se, recimo, različite boji kože se govori isto kao različite boji kose. Dakle, neke stvari treba znati ako hoćete govoriti, ja ne znam, vi to ne znate ili se pretvarate, jer je to vaša politička agenda, ali mislim, ja se moram od toga potpuno ograditi i smatram, dakle, moje mišljenje da ovakvim ljudima ne treba davati prostor javnosti, jer to se onda legitimizira kao nešto, pa eto, ovaj kaže ovo, ovaj kaže ono, to je sad sve okej, ovaj nije, ovaj je protiv rasizma, ovaj je za rasizam, pa je sad sve to okej, dakle, mislim da to ne treba se, dakle, mogli ste naći ipak nekog malo umivenijeg desničara, ovo je stvarno malo pretjerano, a što se tiče priče o imigrantima, dakle, to mislim treba ipak neke stvari reći, dakle, to što danas dolaze, recimo, ljudi iz Afrike u zapadnu Europu, ili iz Azije u zapadnu Europu, dakle, to se ne događa zato što, eto, bijelci su kao pametni, pa su sad svi hoće njima doći, jer tu kao kod nas je super, nego se to događa zato što ako pogledate, recimo, prvo desetljeće 20. stoljeća, tada je, znate li koliko je zemalja bilo koje nisu bile pod vlašću Europljana? Bilo da su izravno pod vlašću europskih država ili, znači, kolonijalnih zemalja poput Amerike i sl. Dakle, gdje su Europljani postali većina i slični vlasti. Manje od 10 zemalja. Dakle, to je činjenica da danas ljudi dolaze dakle, da recimo ljudi iz Afrike dolaze u zapadnu Europu, to itekako ili recimo u Ujedinjeno kraljevstvo, to itekako ima veze s tim što je nekoć Ujedinjeno kraljevstvo držalo pola svijeta. Dakle, to što su oni opljačkali pola svijeta, što su na tome među ostalim izgradali svoje bogatstvo, to itekako ima veze s tim da danas ljudi tamo idu, jer ekonomski sistem u kojem živimo počiva na nejednakosti vertikalno koja postoji unutar država, gdje dakle imate recimo kao kod nas da jedni žive u dvorcima dok drugi kopaju po smeću, dakle tako je to više manje svuda. Isto tako imate nejednak razvoj, ja za vas slušam vaša rasizničke gluposti, sad vi možete neki pošteno poslušati. Dakle, tako imate nejednak razvoj među zemljama, pa imate jezgru koja je jako razvijena, dakle to je nekih možda tako 10 zemalja, imate neku poluperiferiju, imate periferiju nerazvijenu. U samoj jezgri globalnog ekonomskog sistema je naravno kako ona na razini postoji najviše ekonomske aktivnosti. Dakle, naravno da ljudi tamo idu jer tamo ima jednostavno najviše BDP i tako dalje, najviše ekonomske djelatnosti ima i tamo ima bar nekakvog posla. Naravno, imigranti uvijek rade najgore posla i tako dalje, zato to odgovara kapitalu u tim zemljama, pa tako na primjer sad i njemačkom kapitalu. Međutim, to što ljudi dolaze, imigranti recimo iz Afrike, Azije i tako dalje, što dolaze danas u zapadni svijet razvijeni, dakle to je posljedica
povijesti koja je do toga dovela, znači kolonijalizma, i sadašnjeg sistema, znači koji je takav da jednostavno da je nejednak i da ljudi idu onamo gdje ima posla. Dakle, to nema nikakve veze s tim, pa eto, neko se sjeti u Africi, ja bi se sad selio, pa eto idem baš u Njemačku. Dakle, to nije, ili Francusku, to nije slučajno. Pogledajte šta Francuska radi danas. Dakle, Francuska, to se ne zna da govori samo o Americi, ali Francuska je danas svako malo intervenira u Africi. Ima izrazito velik utjecaj, pogledajte kako se dogodila dekolonizacija u Africi. Ima izrazito velik utjecaj na Afriku, na mnoge afričke zemlje danas. I da ne govorim da se preko Svjetske banke, MMF-a, onda u 80-ima preko strukturnih programa, strukturnih prilagodbi i tako dalje, da se recimo uništava zapadnoafrička privreda i tako dalje, i tako dalje. I onda sad jednom, zašto? Zato da bi se pogodovalo korporacijama iz zapadnog svijeta, i onda se ljudi čude kada se siromašni iz tih zemalja sele tamo u razvijene ekonomije. Dakle, to je, ako imate takav ekonomsko-politički sistem, to će se događati, dakle, to se ne može izbjeći, kao što su ljudi sele recimo iz Like u Zagreb, jer je Lika nerazvijena, a Zagreb je razvijen. Ista stvar je s tim da ljudi odlaze iz Hrvatske u Irsku i iz, Bangladeša u Englesku. Dakle, o tome treba voditi računa, a ne vole tu stvari, i ovi ljudi ne vole stranci, ja vidim po glavi od dakle, tako dalje, dakle, ovo je, mislim, predpolitička razina, predznanstvena i tako dalje. Da, idemo pokušati odgovoriti na pitanje, vidjeli smo ovdje mlade ljude koji su bijesni i koji su ljuti i koji govore o svojim problemima i kroz ovaj film. Koja je njihova uloga u današnjem društvu i koji ih u stvari više okuplja, lijevi ili desni politički spektar? Jer vidjeli smo na početku filma djevojku koja u policijskoj stanici pita mladića jesi li ti lijevo ili desno, on odgovara ja sam normalan, može li se biti normalan, međutim na kraju ipak vidimo da se priča razvija u nekom drugom smjeru i da on postaje i ksenofobičan i nasilan i agresivan, riješeći neke svoje frustracije. Dakle, što politika nudi mladima i je li ovo što imamo danas na ulicama mnogih gradova u Europi u stvari posljedica izostanka te političke ponude mladima? Ili se oni sami nisu izborili za svoje mjesto u politici? Politika bi trebala biti tu da svakom omogući slobodu izražavanja, slobodu stvaranja, slobodu kretanja. A da bi lakše ostvarivala neke ciljeve svih koji vode neki grad, neko mjesto, neku zemlju, zapravo se time ne bavi. Ono što se širi je strah, neizvjesnost oko toga hoće li se uopće moći raditi, hoće li uopće postojati bilo kakva šansa za ostvarivanje vlastitih kapaciteta. I taj strah proizvodi bijes, proizvodi nezadovoljstvo koje se onda lakše pretvara u nekakvo nasilje prema drugom, jer ispada da drugi možda ima neku bolju priliku, nego u geste pomaganja drugom. I ja sad naravno ne mogu rastumačiti cijelu psihološku pozadinu, ali ostaju podaci koji su poražavajući da među nezaposlenima posebno ima puno mladih, da i oni koji završavaju svoje školovanje unutar rokova teško uopće mogu računati na posao, a u samom obrazovanju ih se ne potiče na poduzetništvo, na kreativnost koja bi im omogućila da eventualno sami stvore neku priliku, niti su ekonomski uvjeti takvi da bi zapravo istinski mogli ići u tom smjeru. E sad, Hrvatska je posebno opterećena nezaposlenošću, pa onda dio mladih migrira prema zemljama gdje se mogu nadati poslu, ali je situacija nepovoljna u drugim europskim zemljama. I u ovoj klimi koja se sad stvara, rekla bih i više u novim članicama, gdje se posebno podcrtava politički taj dojam da bi Poljska trebala biti za Poljake, Mađarska za Mađare, dodatno se onda s političke razine pokazuje prstom koji su ti koji nam smetaju i tog se duha lako napojiti. I rekla bih da i terorizam u svijetu proizvodi dodatne strahove i dodatne iskre koje se onda pale u novo nasilje i
trčeći, pokušavajući stvarati neke uvjete kao da oni koji su za neke konstruktivne poduhvate i korake često gube. Naime, proces destrukcije nekako juri brže od ovog procesa stvaranja mostova, veza i povezivanja za nove prilike. I tu je naravno možda najveća odgovornost i političara, ali je velika uloga i kulture, spisatelja, novinarki, filmaša, jer se to ozračje uključivosti ili isključivosti naravno stvara i kroz sve što se može pročitati, a velik problem je zapravo i kriza velikih medija za zemlje kao što je recimo Libija, Sirija, gdje velikih medija više i nema. Pojavila se i priča ko će uopće stvarati za ljude prostor u kojem sebi mogu ispričati tko su, što im se događa, što je to narativ koji ih određuje. U krizi medija kakvu mi ovdje imamo, to pitanje isto postaje aktualno, jer se ova zemlja sporo demokratizira, mi svi živimo u demokratskoj zemlji, ali se uvijek ugrožava ta sloboda izražavanja i uvijek imamo tabuje, sužen prostor interpretacija o tome što nam se recimo dogodilo u Domovinskom ratu. Mi nismo znali završiti Drugi svjetski rat, pa ne znamo završiti ni Domovinski rat. Prije svega u onoj dimenziji gdje je recimo Drugi svjetski rat uz okupaciju i oslobodilačku borbu bio i građanski rat, ili u onoj dimenziji gdje je Domovinski rat uz agresiju i obranu bio u jednoj dimenziji građanski rat. Ne znamo šta bi s tim. Ne znamo kako o tome razgovarati. Ne znamo o tome raspravljati tako da uvažavamo jedni druge, da jedni druge uključujemo i stalno se umnožavaju podjele u kojima se onda povećava napetost između hrvatske većine i manjinskih naroda, posebno Srba. I tu smo stvarno uvijek u jednoj izazovnoj situaciji i svaki dan zapravo biramo koliko ćemo biti uključivi i istinski otvoreni prema drugima, koliko ćemo ih uspjeti saslušati i koliko se u javnosti stvara prostora da možemo reći svoje mišljenje, dati neke konstruktivne prijedloge i naći bolje načine da živimo jedni sa drugima. Hvala. Gospodine Suljiću, tko se obraća mladima u Europi? I na koji način? Kako vi vidite političku djelatnost stranaka u odnosu na mlade ljude koji više okupljeni? To je prilično i apstraktno pitanje. Recimo, tko se bavi nezaposlenošću mladih, tko ima u svojim programima? Mi smo vidjeli da su se u Europi pojavile lijeve stranke koje su okupile jako puno mladih ljudi, pojavile su se i desne stranke koje su okupile jako puno mladih ljudi. Jesu li to odgovori na njihove probleme, na njihova pitanja? Je li politika ta koja njih može na neki način involvirati i ponuditi im rješenje? Ja vam mogu apstraktno, mislim vrlo općenito reći, u svakom slučaju da tu može školstvo jako puno napraviti, samo opet se vraćamo na pravu definiciju vrijednosti. Ko te vrijednosti će nametnuti đacima? Da li će to biti možda neki ljubitelji marksizma ili postmarksizma ili možda neki nostalgičar za Jugoslaviju ili da li će to možda biti neki imigrant koji možda prošao i komunističke zatvore. Znači, svi su to vrlo apstraktni termini. Ja kad mi neko nešto kaže, kad mi nešto počne govoriti, prvo želim da mi definira što je to demokracija. Koristimo često riječ demokraciju. Koristimo riječ tolerancija. Ja želim čak i etimologiju toga vidjeti. Kad se ta riječ tolerancija počela koristiti? Ja bi sad tu mogao docirati do sutra, ona se praktički od renesansa... Nemojte docirati do sutra... Zato mi je to veoma bitno. U svakom slučaju, onaj koji će preuzeti to, koji će imati medijsku danas hegemoniju i kulturnu hegemoniju i ko će praktički znati nametati mladima te nove ideje voditi. A ja nisam u toj mogućnosti sada, razumijete? Ja vam mogu konačno i privatno reći. I jedan od razloga što sam otišao iz Amerike, kao profesor političkih znanosti, je zbog toga što sam morao fingirati svojim studentima, takozvanim manjinama, sad su već većina u Kaliforniji, morao sam davati prolazne ocjene zašto. Da me ne bi slučajno dekan ili neko optužio, Tomislav, ti si malo, nisi, zašto ne daš njima prolazne ocjene, mogu te tužiti, itd., itd. I to je bio jedan od razloga što sam se vratio koliko toliko u Hrvatsku. Oprostite, samo jedna mala digresija. Uzmimo Japan, to je jedna stručna, jedna velika stvar, ne možemo o tome govoriti samo jedno večer.
Japan je danas, relativno govoreći, jedna najetnički homogenija zemlja, ali ujedno ima veliki osjećaj za građansku solidarnost. Građanska solidarnost, kod vas koji putujete u Njemačku, koji imate rodbinu tamo, sve manje i manje se osjeća, čak i među autohtonim Njemcima. Još ću jednu digresiju napraviti koja nije baš politički korektna. Uzmimo Izrael i Židove koje mi danas uzimamo kao moralne vertikale. Izrael dobiva 4 milijarde dolara od američkih poreskih obveznika, uključujući i mene. Napravili su nedavno veliki zid preko 400 km, tamo velika vojska stoji jako naoružana i veoma je teško dobiti izraelsko državljanstvo. Morate čak i neke biološke svoje podatke pokazati prije nego što dobite državljanstvo. Pa evo, dame i gospodo, ako mi uzimamo Izrael kao moralnu jednu vertikalu, zašto ne bi Hrvatska u Travniku tamo dole napravila velike minska polja i veliki zid? To bi u svakom slučaju, oprostite, samo da završim, da smo mi 1991. godine imali jedan berlinski zid naspram Srbije i tako dalje, u svakom slučaju ne bi imali takve velike gubitke među braniteljima. U svakom slučaju nema država koje su moralne vertikale, države su države i imaju svoju logiku postojanja. Gospodine Kapović, o mladima, politici, vi ste na čelu jedan čelnika Radničke fronte. Dobro, jedan od ljudi kojih prepoznajemo kao glasnogovornika Radničke fronte. Ajde, ja vas lijepo molim, da sad ne idemo u to. Pa mladi svakako imaju tu, samo da na početku kažem, Izrael je država koja može biti uzor kao i Južna Afrika 1989. otprilike tako da ne bi u to ulazio. Što se tiče mladih, svakako da imaju veliku ulogu, vidimo sada recimo recimo u Španjolskoj, vidimo sad na fenomenu Bernia Sandersa u Americi ili Jeremija Corbina u Velikoj Britaniji ili recimo na okupljanjima u stilu 2011. recimo u stilu Occupy Indignadosa u Francuskoj, dakle to sve uglavnom vode mladi ljudi, oni su tu nekakva recimo to tako avangarda i to nije zapravo ništa novo, dakle zna se da su recimo 68. su tu bili studenti, dakle to je recimo često su tako nekakve revolucionarne pokrete i organizacije su također pokretali studenti, mladi i slično. Danas je ta prekarna mlada snaga, znamo da je to recimo i kod nas je išla ta broj nezaposlenosti kod mladih je išao do 50%, tako i u nekim drugim zemljama, Grčka, Španjolska i tako dalje. Dakle, to je jedna, znamo da je recimo čitavo s arapskim proljećem prošle su također imali takve ogromne stope nezaposlenosti kod mladih, tako da je to svakako jedna tempirana bomba. Naravno, pitanje je što će se tu točno dogoditi, dakle, hoće li skrenuti uljevo ili udesno. Ima naravno i ovakvih i onakvih slučajeva i to je jednostavno pitanje u kojem ćemo smjeru krenuti, dakle, to je stvar nekakve ideološke i političke borbe, dakle, hoćemo ići u smjeru nekakvog još autoritarnijeg, još autokratskijeg svijeta ili ćemo ići prema nekom svijetu koji će biti bar malo demokratičniji, bar malo egalitarniji i tako dalje. Dakle, mislim da je opet se postavljalo ono staro pitanje, dakle, ili idemo prema barbarizmu ili moramo nekako nadići ovaj sistem u kojem trenutno živimo, jer čini mi se da ono što političke elite sada pokušavaju je zadržati nekav status quo, a čini mi se da statusa quo nema, dakle moramo birati ili ovce ili novce, dakle ne možemo ostati na ovom kao što je, čini mi se da to najveća utopija danas je misliti da situacija može ostati ovako kako jest. Koliko će trebati vremena da se to razriješi, dakle sigurno još, ja mislim, par desetljeća, dakle neće se ništa brzo razriješiti, dakle to treba gledati iz nekakve long dure perspektive, dakle dužih povijesnih razdoblja, ali mislim da smo samo tako na jednoj prekretnici gdje se jednostavno svijet mora odlučiti u kojem će smjeru krenuti i tu naravno svaki od nas je mali kotačić koji će tu igrati ulogu. Ja bih molila, imali pitanja iz publike, ima li netko želje uključiti se u ovu raspravu s mojim mišljenjem ili pitanjem za goste? Nema? Evo, izvolite. Zašto evo sve što je različito od vas smatrate barbarizmom? Evo, svi su vam fašisti, svi su barbari. Nisu svi fašisti, ali onaj koji je fašist je fašist. A ako neko izražava rasističke ideje, onda mu se može reći da je rasist.
Vrlo jednostavno. Znači to su uglavnom svi oni koji ne misle kao vi. Ne, pa nisu, recimo, evo, gospođa meni s desna nije rasistica, gospođa meni s lijeva nije rasistica, gospodin je. Znači nisu, vi isto, mogli bi se naslutiti, Ne, ali činjenice ne idu rasizmom u prilog. Na vašu žalost. Evo, izvolite. Odmah etiketa. Činjenica nije On je etiketa. gospodin Berija ili Jagoda, tako mu je pravo ime. Gospodin Kapović Jagoda ili Berija. To si ti reci Mirna koliko te gospodin Nobilo u ime ljudskih prava osudio na zatvor i mog tatu, a ja sam politički azil došao, nemojte mi pričati gluposti o ljudskim pravima. A ovdje su od 45. ovdje je 100.000 ljudi likvidirano, dame i gospodo. Ako se želite stvarno suočiti s poviješću, onda to ovdje ispod su groblja, ovdje su groblja, idemo kronologijom, ovdje su groblja mladih ljudi, nikakvih fašista, groblja. Oprostite, mlada dama je htjela postaviti pitanje. Ja bih samo pitala gospodina Nemis desno, zašto on insistira na relativizaciji, odnosno ovom pomaku desno, primjerice svojom prvom primjerom, kad je naveo da polja da prijevod rasiza Volks njemačkog u ovom kontekstu nije odgovarajući, dok znamo da on zapravo jest, budući da je to neka svojevrsna kratica ili metafora za Volksgemeinschaft, koji je upravo rasno definirana narodna zajednica. Dakle, to nije narodna zajednica koja je definirana etnički ili jezikom ili kulturno, nego se zna kako je ona definirana u nacističkom, odnosno neonacističkom kontekstu. Pa me zato zanima zašto inzistirate na toj nekakvoj eufemizaciji nacističkih konteksta. Hvala lijepo, dobar komentar. Pazite, tu Njemci jako su koristili, ne sada, i u Weimarskoj republici prije za vrijeme, pogotovo za Trećeg Rajha, Volks i Volksgemeinschaft, da riječ ima masu izvedenica, Völkisch, Volkszeit i tako dalje. To je vrlo dobro. Međutim, meni se jedan mali detalj nije dopao ovdje tu, jer se na hrvatskom to preveo kao rasna revolucija. Ipak je tu jedna velika stvar između rase i Volkschaft. Znači rasa u tom kontekstu. Oprostite, ćete malo glasiti, gospodiče. Znači rasa u tom kontekstu. Pazite, ne možete čovjek, to je vrlo jedna nijansa, ali hvala, ovo je dobra primjetna, ali oni to često koriste. Njemci za vrijeme za vrijeme Trećeg Rajha vrlo malo su koristili riječ rasa. Oni su stalno isticali taj Volksgemeinschaft. To je bila stalna baš riječ. Mislim, dame i gospodo, da se razumemo, isto ne volim da se opće komentira o nacizmu i fašizmu ako se temeljito ne pozna njemačka gramatika i njemački jezik. Pazite, to je meni prvi uvjet, bez obzira na naše povjesničare i kvazi hagiografe na Filozofskom fakultetu. Ako ja želim se baviti sa progonima Volksdeutschera, ovdje tu iz Banata ili iz Baranje ili ovo ono, ja moram točno poznavati njemačke jezike i njemačke arhive. Hvala lijepa, gospodine. I domaće fašiste, ako znate hrvatski pa čitati naše arhive na hrvatskom, imate jako dobar primjer fašizma tu kod nas, ne treba to Njemce. Da pače, to zato imamo toliko i hagiografa ovdje, kvazi povjesničara, koji ne znaju ni pošteno hrvatski jezik, a kamoli njemački, koji je bio drugi jezik ovdje tu. Ako se već dijelimo epitete, mislim da nije gospodin epitete već nekada dijelio, hvala lijepa, ali želim empirijske podatke za to, shvaćate. Ja ne mogu špekulirati, da li u Blajburgu 3.000 ljudi ili 300.000 ljudi, ja volim točne empirijske podatke, a nažalost imamo i svaki dan se otvaraju tu jame, svaki dan vidimo, pa onda vidim kako su ti bivši komunisti bili tolerantni. U ime tolerancije oni su nas ubijali, moju familiju, sve, od takse pa do prakse, kako god hoćete. Nešto ste htjeli komentirati? Ne, nećete. Ima li još pitanja iz publike? Nema, ubili smo publiku. Može li Evropska unija preživjeti sa ovim svim problemima koji imamo, koji su i posljedica ovoga što smo gledali prije 20 godina, dakle otpad Berlinskog zida pa sve ovo što se događalo, ono što se dogodilo sa arapskim proljećem i sa rušenjem režima u arapskom svijetu. Danas vidimo da nema jedinstvene vanjske politike, da je Europa podijeljena i mnogim politikama svojim, imamo prijetnju izlaskom iz Evropske unije, imamo terorizam koji se pojavio kao dodatni problem i treba li ona uopće preživjeti? Unija će preživjeti ako će joj pomagati vlade, institucije i ljudi. Ja vjerujem da treba preživjeti, da je zapravo ona garancija kakve takve uključivosti, ali da je treba stalno razvijati i unapređivati i da je tu stvarno važno uz one mehanizme koji postoje poboljšati i mogućnosti za odlučivanje
putevima direktne demokracije, dakle uz parlament i vijeće tražiti i te mogućnosti i da je važno da Europa kritično pogleda samu sebe, posebno sad na pragu referenduma u Ujedinjenom Kraljevstvu i sagleda što sve nije funkcioniralo. Tek je nedavno porođen mehanizam praćenja kako funkcionira pravna država, sada ga se testira na primjeru Poljske, ne znamo što će se dogoditi i vjerujem da nam Unija treba. Ja sam po vokaciji optimistica, dakle neću širiti crne misli i pesimizam o Uniji, jer je baš Unija ta koja nam pomaže da štiteći nacionalne identitete i kulturu ne postanemo ksenofobi. Dakle, nacionalizam može biti uključiv i isključiv i stvarno treba njegovati sve emancipatorne poduhvate koji će stvoriti više prostora za slobodu izražavanja i Europa ima taj kapacitet. Jedan od problema koji ima je da nije u stanju kritično i odlučno pogledati na svoju prošlost i odgovorno osuditi sve što u toj prošlosti nije valjalo, kako bi postavila na zdravije temelje suradnju u budućnosti, kako za sve one koji već žive u Europskoj uniji i za one koji će tek stići. Jer ratovi u Siriji i u Africi naprosto nagovještavaju da će još više ljudi kucati na naša vrata i ona se trebaju otvoriti. Jer mi imamo više i mislim da trebamo iznaći načine dobrodošlice za one koji dolaze i iznaći bolje načine za proradu naše prošlosti koja je vrlo nasilna i to ne samo u Hrvatskoj nego zapravo u cijeloj Europi. Europa je ta koja je i bila poprište početka i Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata i ona se loše nosi s ovim sadašnjim ratovima. Ona nije savršena, ali kad pogledamo Uniju i kad pogledamo drugu globalnu instituciju koju se mukotrpno gradilo nakon Drugog svjetskog rata, Ujedinjene narode, vjerujem da kad bi počeli graditi ispočetka i neku Europsku uniju i neke Ujedinjene narode, ne bi bili ništa bolji. Mi smo kao ljudi nesavršeni, pa su nesavršene i naše institucije. I uvijek trebamo kritično raditi na unapređivanju tog što imamo i mislim da je za demokratske institucije ključna kritička podrška, a ne ovaj pristup koji sad gledamo s najnovijom hrvatskom vladom gdje se medijske institucije zapravo ruše umjesto da se unapređuju. Dakle, vrlo je važno ne raditi te diskontinuitete, nego zapravo stvarati dodatni prostor za kvalitetnije istražavanje različitih mišljenja. U tome nismo baš dobri, ali ćemo se možda popraviti. Hvala vam lijepa, gospodine Kapoviću. Budućnost Europske unije. Da, sad je praktički uopće mjesto govoriti da je Europska unija praktički pred raspadom i tako dalje. Ja nisam baš siguran. Unatoč svim manama, znamo da Europska unija ima mnoštvo mana, dakle, ako počnemo već od nekakve arhitekture eura, pa nadalje problema koji proizlaze iz toga, dakle to nije tek toliko, recimo ako se govori o samoj eurozoni, način na koja ona ustrojena, pa onda činjenicu da recimo Njemačka izvozi, Grčka uvozi, pa onda sve to ima itekako veze i sa ovim problemima, recimo sa nacionalnim netrpeljivostima i tako dalje. Dakle, to ne izvire samo od sebe, nego itekako ima veze s tim, sa ekonomijom koja tu može biti u podlozi. Nisam baš siguran da su institucije Europske unije toliko slabe da će nužno nestati u sljedećih nekoliko desetljeća. Mislim da nije isključeno da će se to dogoditi, dakle vidjet ćemo sad šta će se dogoditi sa britanskim referendumom. Postoji ta mogućnost, ali nisam siguran da su baš toliko krhke te institucije, iako ima jako tu puno problema. U svakom slučaju za znači, frakcije europskog kapitala će se svakako, pogotovo iz zemalja poput Njemačke, će se boriti da se to
ne dogodi, jer je naravno za europski kapital je u interesu da Europska unija, dakle kao zemlje Europe, dio Europe okupljen, ima svakako puno jaču geopolitičku poziciju u svijetu nego da su to razmjene. Dakle, sama Njemačka ne može imati tako jaku geopolitičku poziciju u svijetu kao Europska unija. Naravno to za zemlje da je to sad Europska unija prvenstveno unija u korist ponajprije zapad europskog kapitala, a ne sad kao surađivat ćemo, to je sad za sve, pa brinimo se za siromašne i tako dalje. Mislim da su to ljudska prava i tako dalje, mislim da su to pričice za malu djecu, dakle vidi se, ne morate gledati sad Mađarsku što se događa u Poljsku, imate u Francuskoj kad pogledate kako se oni ponašaju sa svojim nacionalnim manjinama, Romima i tako dalje, sve vam je jasno. Ili imigranti bilo gdje, dakle tu se vidi da je priča o ljudskim pravima, da je to vrlo, iako može ponegdje odigrati dobru ulogu kao što recimo kratko vrijeme kod nas odigralo, da su to zapravo dosta naivne tlapnje. Ja osobno u ovakvoj Europskoj uniji ne vidim baš puno toga progresivnog i osobno ne vidim baš ni mali prstom mrdnuo da se ona očuva ako dođe u nekakvu opasnost. Naravno, protiv ideje, apstraktne ideje Ujedinjene Europe nemam apsolutno ništa. Dapače, samo mislim da to ne treba biti ovakva Ujedinjena Europa, gdje zapravo ono što se događa je da se nameće taj jedan ekonomski neoliberalni model, gdje vi zapravo nikada hoćete nešto, kada predlažete, recimo kao što je grčka vlada lani predlagala, vrlo umjerene ekonomske reforme koje su dosta udesno od recimo nekakvog prosječne socijaldemokracije tamo iz recimo doba keynesijanskog kompromisa nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, kada se ni tu čak ne dopusti Europska unija, trojka, ni milimetra da se krene u tom smjeru, nisam siguran da će mnogi pohrliti braniti tako Europsku uniju ako dođe do nekakvih većih problema. Iako naravno teško je nastupati i tu tezu da će se sam rastav Europske unije ili izlazak jedne zemlje iz Europske unije također neće ništa riješiti, dakle ne mislim da je sad odgovor povlačenje u nacionalne granice ili nekakav izolacionizam, ali nisam siguran da je ovakva unija nešto što bi se vrijedilo braniti, dakle tu je dosta teško dati taj odgovor, a opet mislim da jest u krizi i može se dogoditi da će propasti, ali nisam siguran da je baš toliko krhka kao što neki misle. Gospodine Suniću, vaša je zaključna. Hvala lijepa, tu se slažem sa gospodinom Kapovićem, barem u tom segmentu. Pa ima jedna stvar, samo da vam skrenem pozornost, preča na neke Europske unije i Europska ekonomska zajednica. Zapamtite, često se zaboravlja zašto ekonomska, zašto se nije zvala Europska kulturna zajednica ili Europska politička ili geopolitička zajednica. Znači ja se tu, nažalost ili na radost, slažem se sa gospodinom Kapovićem, taj jedan kapitalizam, to je jedan žrvanj kapitalistički, neoliberalni, on se voli kititi s riječima, ali liberalizam, ili kako već, ali u biti to je kapitalizam čisti, on praktički razara nacije, identitete, ujedno i stvara te patologije koje smo sada vidjeli u filmu. I upravo da bi se to izbjegli, mi moramo danas, i neće se to sugerirati neke formule, ali moramo danas vidjeti koji je opće smisao suverene nacije države, da li je to održivo. Ja jesam za Ujedinjenu Europu, ali gledajte, dame i gospodo, možda će se neko nasmijati. Po čemu, što je bilo loše u Austro-Ugarskoj monarhiji, koja je 400 godina trajala ovdje tu? Nije bilo takvih mržnje između Čeha i Slovaka, Rumunja i Mađara i šta ja znam i tako dalje. Ipak je koliko toliko funkcioniralo ta ideja jednog carstva, jednog rajha, ali ne u ovom negativnom smislu kako gledamo. Tako sam ja zamišljao Europsku uniju. Pod ovim okolnostima ona stvara opet te patologije i ne samo to prema strancima. Uvijek moramo te rezultate gledati prema tim Azijatima, konkretno Afrikancima, nego ponovno i među Europljanima. Danas, sutra, kad dođe do stvarnih velikih rasnih nereda, bilo u Berlinu ili u Marseju, što nije isključeno nimalo, nažalost, to će se onda prebaciti i kod nas, pa ćemo mi Srbe prozivati, nažalost, ili ćemo prozivati ove Austrijance ili Slovence, pa vi ste krivi što ste nam poslali tu kvotu, pa mi nismo tražili, tog se najviše bojim. A to je doslovce formula i recept za jedan veliki građanski rat u Europskoj uniji. Nadam se da građanstvo građana neće doći u Europskoj uniji. Vama
svima hvala, hvala i publici koja je ostala nakon filma. Naše vrijeme je isteklo, vidimo se na novim filmovima i na novim okruglim stolovima. Puno vam hvala svima.